Htjeli smo se boriti protiv vjetrenjača, to jest kiše, ali nismo uspjeli u toj borbi, izgubili smo taj fight i na kraju smo se preselili sa tri benda u Birtiju, dok ostali bendovi, štandovi i izložbe koje su trebali biti će ipak biti prebačene u Palah na 36. Rock festival. Malo smo smekšali stan, postali smo totalno prihvatljivi i radiofonični. I ovako, znači radi se o 9 pjesama, totalno autorskih, od toga 8 skroz novih i zadnja 9 koju smo obradili sa prošlog demo albuma. Dobro, članovi dolaze, odlaze, nije to sad promijenilo, zbog toga se sound promijenio, nego čisto malo dali smo više, ne znam, Perotu basisti našem lufta i on je najviše utjecao na ovaj sound koji je trenutno na ovom albumu. Malo uglavnom zato što je naš bubnjar Ronjo zadnji put kad si nas upravo ti snimao cijelo vrijeme koristio te dvije riječi. I od onda, znači 3 godine prije ovog albuma smo dobili ime za album. Omot nam je radio Kristijan Dundović, naš dugogodišnji prijatelj i suradnik koji nam radi praktički sve za majice i za sve što živo što imamo. On nam radi i ne mislimo mijenjati firmu. A sad smo blizu potpisivanja ugovora za Aquarius i onda se planiramo raspasti. More puno leševa iz istočnih zemalja, dušeke su ponijeli, vratili nisu, pa sada putaju negdje prema visu. Babo, babo, ugrizo me je. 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 Filip, Filip, kak su rik, izaći iz vode, majku ti jebe. Godišnji Re-Rock festival trebao bi se održati u Palahu, dakle već smo rezervirali datum. Datum bi trebao biti početak 12. mjeseca, gdje smo u principu ove godine, pošto nam je 10 godina udruge Re-Rock, odlučili raditi festival od čak tjedan dana, dakle 7 dana Re-Rock festivala, gdje ćemo imati u biti nekakve radionice, predavanja za koje mislim da bi svi bendovi i alternativni umjetnici trebali biti zainteresirani. Usto će također biti i koncerti, naravno. Želimo spojiti par udruga u ovu priču i dopustiti da se Re-Rocku pridruže i udruge koje u biti imaju veze sa alternativnim izražavanjem, glazbom na tu foru.